Pokušali su poslanici, naročito opozicioni, da naprave, moglo bi se reći, neku vrstu fotorobota kako bi saznali kako izgleda prijedlog vlade za prvog čovjeka Regulatorne agencije za energetiku, izvjesni Miroslav Vukčević, jer ga niz glave gotovo niko ne zna. Neka digne ruku slobodno, evo u vladajućoj većini, oni koji znaju ko je ovaj čovjek. Našao se u DPS-u takav. Poznajem toga čovjeka i znam da je častan i pošten čovjek. To se valjda podrazumijeva. Niko ovdje nema sumnja, se radi o dobrom čovjeku. Zec leži u drugom grmu. I u konfliktu interesa i u komisiji koja ga bira i ovdje potencijalni konflikt interesa, jer čovjek dolazi u agenciju koja treba za 15-20 dana donese odluku o tarifama, a sa mjesta savjetnika odbora direktora. Možemo potpuno i drugačije postaviti hipoteku, da upravo onaj ko je radi u tom sistemu najbolje poznaje taj sistem. Kada više nisu imali kud, u pomoć su opozicionari pozvali predsjednika parlamenta, no od njega slaba vajda. Da li kao prvi među jednakima u ovoj skupštini možete da prihvatite odgovornost za ovakav izbor, a da pritom makar ni jedno konsultativno saslušanje se ne održi da vidimo toga čovjeka. Sada nemamo tu praksu, što mislim da je loše, ali to je nadležnost radnih tijela, nije predsjednika skupštine. Za razliku od Vukčevića, kojeg nisu uspjeli ni nastikati, stikao kandidatkinjama za članstvo u Agenciji za telekomunikacije izoštrena. Administrativni odbor je voljom većine odlučio da to budu Milica Vukotić i Ana Radonjić. One mogu da računaju da će biti ninane u naručju DPS-a, ali kod drugih partija su pale na ispitu. Ovo je naše čedo, ovo smo mi uradili. Da li je najbolji izbor? Moguće da nije. Evo parlament tu da odluči. Pa po meni je ovdje jasno da je ovaj izbor članova Agencije za telekomunikaciju još jednom pokazalo da ko nema političku podršku i odgovarajući nacionalnost ne može proći u agenciju. Svi ovi savjeti Eldorado za uhljebljivanje kadrova DPS-a i SDP-a, tamo caruje nepotizam. Ne zaboravite jednu činjenicu. Ako se bilo ko od kandidata bude žalio, na scenu će stupiti Upravni sud koji vrlo lako može poništiti odluke ovog doma i preporuke administrativnog odbora. A to nam ništa ne treba. Taman toliko je Crnoj Gori bilo potrebno da je u sudskom savjetu mjesto pravnika sjedi ekonomista. Tako je prokomentarisana DPS, SDP ili Škrelja Konjević Trumpa u sudskom savjetu. Ako neko u ovoj zemlji, u ovoj Crnoj Gori, smatra reformu sudstva da član sudskog savjeta u buduće bude diplomirani ekonomista umjesto diplomiranog pravnika, neka nam je sa srećom i ta reforma sudstva. Kako god da se odluči, klimava je Konjevićeva, ali stolica Goševića u sudskom savjetu, a ni Škreljina da je ostao ne bi bila stabilnija, jer venecijanci kažu da u sudskom savjetu za političare mjesta nema.